Svečanost proglašenja najboljih sportaša, sportskih djelatnika i sportskih klubova Zagrebačke županije za rezultate ostvarene tijekom 2022. godine održalo se u Pučkom otvorenom učilištu Velika Gorica. Čestitavši svim nagrađenima, Ervin Kolarec istaknuo je da je Zagrebačka županija uvijek bila i bit će vjeran prijatelj i prijeko potrebna potpora sportašima i sportskim kolektivima. U Pučkom otvorenom učilištu Velika Gorica održana je svečanost proglašenja najboljih sportaša, sportskih djelatnika i sportskih klubova Zagrebačke županije. Slavimo sport Zagrebačke županije, nagrađujemo najbolje među nama, među tih 25.000 sportaša koji su registrirani, 1500 trenera, roditelja, podupiratelja sporta. Ja im sam izuzetno zahvalan svima njima, upravo tim redom. Ali danas svjetla reflektora trebaju biti uperena u naše najbolje, a u 2022. godini imamo izuzetne sportske rezultate na europskoj i svjetskoj sceni. Za 2023. ovu godinu mogu samo poželjeti da budemo još bolji nego što smo u ovoj godini. I naravno, Zagrebačka županija uvijek će pratiti i podupirati upravo ono zašto smo i osnovani mi kao zajednica sportskih udruga i saveza Zagrebačke županije, a to je vrhunski sport. Zahvalio je Zagrebačkoj županiji na povećanju sredstava, istaknuvši da se svaki uloženi euro u sport itekako isplati. Proglašena sam najboljom sportašicom Zagrebačke županije. Ovo mi je iznimna čast i veliko zadovoljstvo što sam baš ja ta koja je izabrana. Imala sam iza sebe iznimno uspješnu godinu. Osvojila sam europsko prvenstvo sa ekipom, bile smo prve. Osvojila sam svoju prvu medalju na seriji A, zatim svjetsko studentsko prvenstvo, bila sam treća i svašta još nešto, prvakinja Hrvatske i tako dalje. Glavni trener u karate klubu Samobor, Darko Šimunec, osvrnuo se na uspjeh svoga sina Dine Šimuneca, koji je proglašen najboljim sportašem Zagrebačke županije u 2022. godini. Dino se tijekom svečanosti nalazio u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, u kojima se održala svjetska liga za mlade u karateu, a na kojoj je osvojio treće mjesto. Zaista uspješna godina, bio je seniorski prvak države i mlađi seniorski prvak države i na europskom prvenstvu za mlađi senior je postigao fenomenalan rezultat, postaje vice prvak Europe. Što reći nakon toga nego da ovakve rezultate njima težimo, a nije lako ostvariti, a kad se ostvare onda moramo malo i uživati u njima. Mirjana Lučić, parastolnotenisačica iz Velike Gorice, osvrnula se na svoj sportski uspjeh i postignuća, te naglasila da su priznanja Zagrebačke županije krajnji dokaz njihovog truda kao sportaša tijekom godine. Priznanje kao najbolja parasportašica, moj klub koji je također najbolji u kategoriji para klubova je para atletski klub Uspon i najbolji parasportaš je Marko Turković iz para bočarskog kluba Marijan Dobrinčić. Zamjenik župana Ervin Kolarec naglasio je kako županija ima 20.000 sportašica i sportaša, 1600 delegata, sudaca i trenera, te preko 200 sportskih objekata, čime Zagrebačka županija daje sportu veliki značaj. Izuzetno sam sretan i ponosan što je proglašenje sportaša za 2022. godinu ovdje u mom gradu, gradu Velikoj Gorici, gradu koji ponosno nosi titulu Europskog grada sporta upravo za ovu tekuću 2023. godinu i Velika Gorica može biti primjer kako se u lokalnoj zajednici ulaže u sport, upravo i Zagrebačka županija, evo, izdvaja značajna sredstva i jedna smo od vodećih županija po pitanju ulaganja u sport. Ove godine smo u proračunu osigurali 1.200.000 eura za našu zajednicu sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije i još uz to potičemo i određene velike manifestacije od državnog značaja. A svakako želim istaknuti da Zagrebačka županija je izgradila brojne školske sportske dvorane i nakon nastavnog procesa naše sportašice i sportaši i udruge i rekreativci koriste te sportske dvorane, što je izuzetno bitno. Dodao je kako će Zagrebačka županija nastaviti ulagati sredstva za sportašice i sportaše, te čestitao sportskim laureatima koji na domaćim i međunarodnim natjecanjima ostvaruju vrhunske rezultate, čime na sjajan način predstavljaju Zagrebačku županiju i domovinu Hrvatsku.